Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo, pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji, te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ostanite u Stisak na mreži TV Split. Gastro Advent u Splitu jedinstvena je manifestacija koja je svojevrsna fuzija nutricionizma, gastronomije, kulture i turizma. Svake godine u njegovu sklopu 4 svijeće na Gastro Adventskom vijencu pale novinari, unoseći svjetlost u svoj grad. Čas da zapale 3. Gastro Adventsku svijeću pripala je splitskim televizijskim novinarima. Punih 10 godina Gastro Advent, kojeg je osmislila splitska nutricionistica i dijetetičar Kolja Martinić, promiče mediteransku prehranu i ostavlja svoj trag kroz rad i poruke o mediteranskim namirnicama. Pratite naše tragove, poručuje organizatorica ove manifestacije, koja je ove godine posvećena ružmarinu, ali i bračkom kamenu. Mediteranska prehrana i klimatske promjene su neiscrpna tema i neiscrpna inspiracija. To je nama i na neki način i svojevrsna obaveza. Promicanje mediteranske prehrane zapravo je nešto što može biti od velike važnosti i za klimatske promjene. Sve ono što dakle nam je priroda dala, trebali bismo očuvati i biti u jednoj ravnoteži. A nešto što je otporno na sve nedaće i sve promjene, to je baš ružmarin. Zato smo se odlučili pokazati njegovu izdržljivost, postojanost i jedna je od namirnica koja je evropskog podrijetla i na svojevrstan način zbog svojih nutritivnih svojstava postala je fokus interesa svih znanstvenih istraživanja, naročito kada je u pitanju recimo pojava zaboravnosti. Mi znamo da su stari Grci nosili lovorov vijenac oko glave da bi bolje pamtili, a danas imamo i znanstvene tvrdnje koje pokazuju da mikrocirkulacija može biti pospješena unošenjem jela sa ruzmarinom. Ovakve manifestacije izvrsno se uklapaju programe kojima Splitska turistička zajednica privlači goste izvan ljetne špice turističke sezone. Splitska već duže vremena promovira kao Splitska rivijera i ovo je divna prilika da promoviramo Splitsku rivijeru kroz gastronomiju. Iznimno je važno što su nam se priključili ugostiteljske škole naše rivijere, a i okolnih otoka, pa danas imamo ugostiteljsku školu sa Brača kao i ugostiteljsku školu iz Splita. Ono što oni stvaraju, ideju koju oni prate i sve do same realizacije je najbolji primjer da zaista naša rivijera ima iznimno bogatstvo i upravo zbog tog bogatstva u našoj hrani uživaju i domaći, a i furešti. Ovo je bila izvrsna prigoda i da učenici i profesori srednje škole Bol predstave svoju knjigu Divlji pijat. Divlji pijat je projekt koji je potpomognut od Ministarstva kulture, također nas je podržala i lokalna zajednica. Uglavnom mi smo htjeli popularizirati samoniklo jestivo bilje, odnosno mišancu divlje zeje, tako da smo u prvoj fazi projekta, znači hodam, učim, berem, jedem, išli na terensku nastavu, znači i dakle, naučili prepoznati to ljekovito, odnosno mišancu, da tako pojednostavnimo, koji se dijelovi koriste, znači koja je njihova nutritivna vrijednost i osim toga i ljekovita. Ove godine u Gastro Adventu unesen je i dašak škotske. Naime, među ostalim posluživale su se i tradicionalne božićne škotske slastice koje je izradio splitski zet Škot Kenneth Armstrong. Christmas cake is normal for the whole of Britain. Božićni kolač tradicionalno se priprema u cijeloj Velikoj Britaniji. Razlika je u tome što Škoti u njega stavljaju viski, a Englezi sherry. Uglavnom su to tradicionalni škotski kolači. Mislim da ih možemo zvati muški kolač. A to nema krem od tog kolača. Posljednju ovogodišnju svijeću na splitskom gastroadventskom vijencu iduće nedjelje zapalit će splitski novinari tiskanih medija. Advent je posebno svečan u Solinu. Bogati božićno-novogodišnji program odvija se na platou pored dvorane osnovne škole Kraljice Jelene, a kako je bilo na otvaranju, donosimo u prilogu koji slijedi. I grad Solin ove godine dobio je svoje kućice, a plato predviđen za bogat adventski program bio je pretjesan. Svi Solinjani, ali i oni iz okolnih gradova, pohrlili su na solinske kućice uživati u blagdanskom ozračju. I mi smo prvi put ovdje došli s djecom i baš je fino, nije puno hladno, sadržaj ima poprilično dobro i za djecu i za odrasle. Malo ozbiljnijih stvari, malo ovih neozbiljnijih tipa klizanje i ima svega pomalo. Nema niti komentara šta da rečem, znači samo tako, sve pohvale.
Jeste li zadovoljni programom, evo koncert? Sa svim. Znači zadovoljna sam kompletno sa svim. Eto, sve sam vam rekla. Ekstra, kraj Zgradena je tu blizu, na je prelipo. Malo je friško, ali dobro je. Ova liga za sad, pa ćemo vidjeti dalje šta će biti. Neka i naš grad Solin krene sa adventom, djece ovdje ima puno, grad je mal, pa sigurno će uveseliti male i velike. Za sad su ljudi zadovoljni, kažu da se stvara nešto novo u Solinu, Solin je dobija prvi put ove godine da je baš uloženo dosta i u marketing i u program, program je super. Biće super izvođači, Dražen Zeći, Giuliano, Diktator i Boss. Ludilo inače sa ode iz Solina i nikad prije nije bilo, ali stvarno ekstra sve i puno svita i to. A goste na otvaranju adventa zabavljala simpatična Domenika, koja nije krila oduševljenje atmosferom. Mislim da je stvarno super, čini mi se da se ljudi ovi baš super odazvali i da će ovo samo onako podignuti sa koncertom sve. Domenika nam je otkrila i kako će ovaj Božić ipak proslaviti u krugu obitelji. Bitno mi je samo da smo svi doma zajedno i eto meni dosta. A nakon Domenike Solinjane u narednim tjednima očekuju koncerti Giuliana i Diktatora, Nene Belana i Fumensa, Dražena Zečića, grupe Boss i mnogih drugih. Osim koncerata tu je i raznolik program prikladan za sve generacije. Siguran sam da će u ovom proteklom blagdanskom vremenu veliki broj naših sugrađana, veliki broj gostiju prepoznati advent u Solinu i da će zapravo ovo postati tradicija. Treba napomenuti zapravo da je ovo prve godine da mi malo sveobuhvatnije krećemo ovaj projekt. Mislim da je prostor, kao što vidite i sami, dosta zahvalan za organizaciju adventa sa klizalištem, sa binom, sa svim drugim sadržajima i zapravo vjerujem da će svatko pronaći nešto za sebe. Lutkarski mjuzikli i brojne radionice za djecu samo su dio programa Solinskog adventa, u sklopu kojeg se za novu godinu priprema poseban doček, i to za one najmlađe. Ove godine smo se odlučili da bude dječji doček nove godine. Vidjet ćemo kako će on ništa, ne znači da u jednoj perspektivi ovdje na nekoj drugoj lokaciji kad uredimo gradski trg ne bude i doček nove godine i za odrasle. A u adventskom šušuru u Solinu moći ćete uživati do 6. siječnja. Ove godine splitski skauti u zgradu Splitsko-dalmatinske županije donijeli su betlehemsko svjetlo. Svjetlost koja je najprije obasjala peti kat županijske zgrade na kojem su uredi župana i njegovih zamjenika, bit će razdijeljena diljem županije svim gradovima i općinama. Poštovani zamjeniče župana, gospodine Brčiću, predajemo vam ovo betlehemsko svjetlo, mi izviđači Splita, i prenosimo vam sve lijepe poruke Kristova života, dakle dobrotu za sve ljude, skromnost, iskrenost, borbu za pravdu i bolje u svima nama, prenoseći ovo svjetlo koje su nosile tisuće izviđača Hrvatske i svijeta, u ime svih skauta svijeta, u ime izviđača Hrvatske, Dalmacije i Splita, želimo vama i svim građanima županije Splitsko-dalmatinske mir i dobro. Tradicija prema kojoj skauti donose betlehemsko svjetlo u Splitsko-dalmatinsku županiju duga je više od 20 desetljeća. Luč je u Split, odnosno županijsku zgradu, stigla iz Beča preko Zagrebačke katedrale. Skauti su u nedjelju najprije unijeli u splitsku prvostolnicu katedralu Svetoga Dujma, a danas su betlehemsko svjetlo podijelili s prvim ljudima srednje Dalmacije. Riječ je o tradiciji začetoj u Austriji 1986. godine. I sretni smo, evo što smo i mi dionici takve jedne univerzalne poruke mira, ljubavi, empatije, solidarnosti, svega onoga što predstavlja Betlehem, betlehemska poruka i betlehemsko svjetlo. Betlehemsko svjetlo najprije će osvjetliti prostor u kojem rade župan, njegovi zamjenici i pročelnici. I ja vjerujem da će ovo biti nama dodatni poticaj da u svim svojim djelovanjima donesemo više, u svim programima, projektima, više svjetla, više
dobrih vibracija, jer upravo vrijeme Božića, vrijeme Došaša nas na to poziva, a ovo betlehemsko svjetlo je, kako sam rekao, daljni poticaj svima nama da budemo još bolji. Godina na izmaku za splitske skaute bila izvrsna, no oni na tome neće stati. Odmah sad najavljujem velike projekte našeg saveza i svih udruga skautskih članica saveza u idućoj godini. Najznačajnije je to što u idućoj godini slavimo veliku obljetnicu 100 godina prve skautske jedinice u Splitu. I povodom toga napravit ćemo jednu veliku obilježavanje, jednu veliku proslavu koja će trajati kroz godinu sa završnim velikim svečanostima u 11. mjesecu. Među najznačajnijim projektima je Boranka, projekt pošumljavanja požarom opustošenih dijelova Splita i njegova predgrađa, koja se ove godine proširila i na Zadar. Postižemo velike rezultate, prepoznati smo i na nacionalnoj razini, dobili smo državnu nagradu za volontiranje, uključili smo u 2 godine preko 6000 volontera, zasadili smo preko 60000 novih stabala na kojima je sada se bore i niknu. I najavljujem da ista stvar ide i do godine, možda i u većem obujmu. Betlehemsko svjetlo u Hrvatsku, pa tako i u grad Split, posredstvom skauta dolazi od 1992. godine. Splitski peristil dobio je novo kulturno središte. Biće to izlogom europskih i svjetskih jezika i kultura, mjesto susreta, različitosti, ali istodobno uzajamnog upoznavanja i poštovanja. Carski peristil u prostoru donedavne poslovnice banke i uz podršku grada Splita. Baš u duhu novogodišnjeg blagdana s temom Anđela otvorili su novo kreativno kulturno središte. Ovo je prostor grada, ovo je prostor koji je banka odlučila na traženje gradonačelnika grada Splita prepustiti vođenju i mene osobno i udruge koje sam na čelu Prokultura, Observatorij kulturnih politika, upravo zbog polivalentnosti projekata koje radimo i zbog poticanja suradnje između obrazovanja i kulture. Ovo je prostor u kojem mi namjeravamo napraviti i prozor najljepšeg u Hrvatskoj prema svijetu, ali i predstaviti europske zemlje ovdje, jer koliko god nam iskustva govore, svak je presretan kad ga se pozove na peristil u Splitu. Ivo Pervan svoj dugogodišnji rad fotografije Anđela predstavio je kako i priliči. Uz anđelski glas Ane Opačak. Sniman sam po Europi jer sam jedno 10-12 godina preko Ministarstva vanjskih poslova nosio moje izložbe i promovirao Hrvatsku. I onda svaki put je dan i pol bilo slobodnog prostora dok bi čekao avion za povratak. I onda sam išao u katedrale i snimao. I tako je nastalo malo pomalo. To je trajalo 10-12 godina. Naš najdraži fotograf, sjajni fotograf, koji je ovu posebnu izložbu napravio hodajući po crkvama cijelog svijeta i Hrvatske, snimio je, kako je rekao, posebnim objektivom ove anđele, donio ih je i u ovom ozračju. Uistinu mislim da nije moglo biti ljepše izložbe i za cijeli Split i za cijelu Hrvatsku. Prokultura Observatorij kulturnih politika je udruga koja promišlja kulturu kroz njen projektan vid, ali isto tako i logistiku, kako se ta kultura odvija. Kultura se ne može odvijati slučajno, pa svatko u udruzi odrađuje svoje projekte. I po onome što i znamo i što tvrdimo, kultura se ne može odvijati slučajno, nevođena, tako da svatko odrađuje svoj projekt. Ona mora biti organizirana i zato se mi nadamo potpori i Ministarstva kulture, i Županije Splitsko-dalmatinske, i grada Splita, a i svih ostalih jedinica lokalne samouprave, jer kao što vidite, prva kuća jezika i kulture je nastala u Omišu prije puno godina. A sada je evo i Split dobio na Carskom trgu i trudit ćemo se opravdati tu čast. Turizam u Splitu već dugi niz godina cvijeta, a većinskim dijelom za to je zaslužna kultura. Neraskidiva je veza kulture i turizma. Ovo je jedna prekrasna izložba koju će zasigurno posjetiti mnogi Splićani. Najprije je i najvažnije da se grad vrati građanima, a upravo sa ovakvim izložbama koje će se evo, jako često mijenjati i po motivima i po autorima, privući ćemo sigurno brojne građane da dođu i divna je lokacija, u centru je grada.
Nadamo se ne samo da će to građane zadovoljiti, nego i sve one naše prolaznike i goste koji dođu u naš grad. Ono što su fotografije Ive Pervana donijele nisu samo prvorazredni estetski doživljaj, svaka pojedinačni artefakt svoje vrste. Anđeli čuvari, malo prije rekoh, Ivo ih je slikao koliko ih stane na vršak igle. To je ona stara skolastička rasprava srednjega vijeka. Ali nije samo snimao anđele, snimao je cijeli hrvatski prostor, stvorio jedan rezervoar nevjerojatnih lozinki zavičajnih. U času kad se Hrvatska pretvara u europsko dvorište, mislim da će te fotografije jednog dana biti okidač koja nam madlen niza stvari koje smo izgubili, nažalost. Splitski peristil dobio je novo kulturno središte. Biće to izlog europskih i svjetskih jezika i kultura, mjesto susreta različitosti, ali istodobno uzajamnog upoznavanja i poštovanja. U blagdanskom duhu ostajemo u idućem prilogu, ali odlazimo na Brač i družimo se s bračkim pupoljcima. Bračani su velikom humanitarnom akcijom za bračke pupoljke još jednom pokazali svoje veliko srce. Humanitarni božićni sajam Brač za Božić uz pupoljke, šesti po redu u Sutivanu, već je prerastao u tradiciju. Na šimatoriju program je upotpunio nastup Klape Kampanelli drugih, a šušuru su pridonijela folklorna društva ili imena glazba. Moglo se pritom kupiti zanimljive božićne ukrase i kolače, ali i u stanju bakalara popiti dobru čašu bijeloga vina. Već šestu godinu sudjelom organizaciji Božićnog sajma za bračke pupoljke i tu sa mještanima i otočanima cijelog Brača skupljamo novce za udrugu Bračke pupoljke kojima je to potrebito i s tim načinom pokazujemo koliko Bračani imaju veliko srce i da nisu škrti. Svake godine se na ovoj manifestaciji skupi veći iznos novca, svake godine sve više ljudi i ja mislim da je to stvarno dokaz da ovo sve skupa ide napred i da imaju veliko srce i da nisu škrti. Udruga Brački pupoljci isključivo se financira od donacija i zato je ova humanitarna akcija od velike važnosti. Samo u 5 godina do sadašnjih smo prikupili oko 330 tisuća kuna. Ako uzmemo u obzir da je 1 sat terapija oko 150 kuna, znači samo ovom akcijom smo u 5 godina platili 1000 terapija našoj djeci. Kakav je odaziv ljudi? Vidimo da je ovo jako posjećeno. Ma je, uvijek je ovdje. Stivan ima poseban senzibilitet, općenito za sve humanitarne akcije, pogotovo za našu dicu. Uvijek kola veliki broj ljudi, zato je ideja da ovako ovo traje kroz cijeli dan. Pa evo, počaj taman ručak, bakalar imamo, fritule, prodaje se kuhano vino, kolači, božićni ukrasi koji su radili naši vrijedni ljudi sa cijeloga Brača. Ljubav, podrška i prihvaćanje od strane naših Bračana predstavljaju najljepši božićni poklon, naglasila je predsjednica Bračkih pupoljaka. Oni su zapravo daljni koraci. A mi ćemo i dalje nastojati za našu djecu obavezno organizirati terapije, osigurati im neke dodatne socijalne usluge kako budu rasli. Očekujete li zapravo veću pomoć od države? Naravno, očekujemo da se te socijalne usluge na jedan način financiraju od države, kao što bi bilo i normalno, jer država je u stvari ta koja treba financirati ove usluge, a ne da se financiraju putem donacija. Zapravo, vidite li vi ikakvog pomaka od kad vi djelujete, vaša udruga, od kad se borite za ovu stvar? Mi samo vidimo pomak na nivou ovog otoka koji je svim srcem i svaku godinu sve više uz nas, ali na nivou države jako malo. Tako da očekujemo da će se to promijeniti. HGSS je i ovog puta uspio razveseliti najmlađe. Naime, uloge djeda Božićnjaka primio se njihov član, David Pivalica. Čast nam je i ovaj put da smo mogli ovdje podržati naše drage bratske pupoljke, da im veličamo ovu njihovu manifestaciju. To naime mi radimo svake godine, oni su naši prijatelji. Rado dođemo, rado se odazovemo, probamo ih malo razveseliti. Na prodajnim štandovima moglo se naći svega, od zanimljivih božićnih ukrasa i kolača do bakalara, fritula i bijeloga vina. Prodavala sam kućice koji su ručni rad i male teglice sam neko radila za pupoljke.
važi. Kako je prodaja bila? Super, sve prodala. Tu se zagrijava ulje jer je velika potražnja za fritulama, pa smo ovdje napravili novo kuhalo. Ovo moja prijateljica koja vrijedno tu radi i želimo da što više novaca prikupimo za naše bračke pokoljke. Jeste li zadovoljni do sad prikupljeni? Jesmo, uvijek se, uvijek bude veliki odaziv i puno ljudi. Izvrsno, izvrsno. Čast koje kuho. Pozdravite i puno. Ova manifestacija je još jednom ujedinila Bračane u plemenitom cilju da zajednički osiguraju što bolju financijsku potporu radu udruge djece s teškoćama u razvoju Brački pupoljci. Zlatni sponzori humanitarnog božićnog sajma su tri bračke općine, Sutiva, Nerežišća i Postira. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih tema i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg Stiska, lijep pozdrav i ostanite uz mrežu TV Split.